predsjednice Europske središnje banke. Osim što ste izravno odgovorni za hiperinflaciju koja je dosizala i 11%, sada ste odgovorni i za ono što se zalažete, a to je uvođenje digitalnog eura umjesto klasičnog štampanog novca. Lažete ljude i govorite samo pozitivne stvari digitalnog eura, a ne govorite koliko je digitalni euro krhak. Bez interneta nema novca, ne možete kupiti niti kruh. Njemci su mislili, pa ko bi ikada dignuo Sjeverni tok 1 i 2? Kablovi, kojih ima svega nekoliko, koji tvore svjetski internet, se ponegdje nalaze na dubini od nekoliko desetaka metara. Svaki terorist ili teroristička država ih može ukinuti. U tom trenutku nema trgovine, nema kupovine, nema ničega.